Ako ovo radite, dobro je da vas dete ne bije, a bit će i to kad malo poraste. Otac Tadej otkrio najveću roditeljsku grešku. Otac i otkrio koja je najveća greška roditelja koju prave pri vaspitanju dece, koju na kraju krive za određeno ponašanje. Vaspitanje dece predstavlja veliki izazov za roditelje, dok mnogi iz najbolje namere prave kardinalne greške u vaspitanju. Postoje posebna pravila pomoću kojih od deteta možete napraviti pravog čoveka, koji će nam u starosti služiti. Međutim, svakom detetu treba pristupiti na individualan način, te mu se prilagoditi. Zanimljivo je da roditelji za ponašanje svojih mališana upravo krive njih, ne shvatajući da sami snose odgovornost za ponašanje svog deteta. Otac tada je posebno govorio o ovoj osjetljivoj temi, a ono što je imao da kaže, krije veliku mudrost. Otac i majka imaju veliku vlast nad decom. Šta god pomisle roditelji, to će deci i biti. Sa decom sadašnjom je mnogo teško. U su i kod nas i u celom svetu. Kao što jedan starac kaže, sada su naša deca kao slepi miševi. Noću lutaju, a danju spavaju. I duhovi pod nebom čine svoje. Oni žele da omladinu, upropaste potpuno, da postanu kao automat. Da ne misle svojom glavom, nego šta im diktiraju. Oni koji su u godinama kao što sam ja znaju kakav je narod bio između prvog i drugog svjetskog rata. I onda je bilo razlike, ali sada ovaj svet kao da je iz pakle izašao. Kao da se nije rodio na zemlji. Čoveče, izgubljeni smo. Deci treba mnogo ljubavi da pokažu roditelji, ali istinske. Pisala mi je jedna doktorica iz Bitolja. I muži je lekar. Imaju samo jednog sina. Upisao se na fakultet, ali neće da uči. Neće da sluša. Troja kola što su mu roditelji kupili slupao je. Majka kaže, hvala Bogu što je on ostao živ. Mi sada više nemamo rezerve da kupujemo, pa kada dođemo s posla, on uhvati oca za gušu i pare traži. Ne znam šta da radimo. Šta da joj pišem, rekao sam, nemojte nikoga kriviti što vam je dete takvo. Sami ste krivi. Trpite. Hoćete samo jedno dete, pa ste mu sve učinili. Sve po volji. Morate i od sada. Tako ste ga naučili, ako mislite da imate dete, činite mu sve po volji, ali razumno. Dok je bio mali i prohtevi su bili mali, sada je porastao, sada želja ima mnogo i prohtevi su veliki, tako ste ga naučili. Ako mislite da imate dete, tako je. On traži da udovolji velikim prohtevima i dobro je što vas ne bije, inače kad poraste i to ćete dobiti. To će vam biti kamata za ono što ste ga vas kao malog. Vremena su teška neke slava Bogu, rekao je otac Tadej. Također, poznati srpski akademik, neuropsihijatar i književnik Vladeta Jerotić iznao je niz izuzetno bitnih činjenica o vaspitanju dece. koje bi trebalo da usvojite od Adoš. Svaki roditelj, ali i onaj koji planira da postane u budućnosti. Vladeta je bio lekar, neuropsihijatar, psiholog i psihoterapeut, književnik, književni kritičar i eseista, Znalac koji je ubiranjem mudrosti i ogromnim radnim i životnim iskustvom pronikao u tajanstvene predele religije, filozofije i književnosti, a u delu obgrlio kulturu i nauku. Mnogo toga možete naučiti o vaspitanju dece kada čujete ovaj tekst. Normalno je da mlad čovjek ima želju. Nije dobro da ih nema. Dobro je da stariji nešto od mladih očekuju, a dobro je i da mladi znaju da su u očekivanju. Da li će se sve to ostvariti, te želje i te mogućnosti njihove, veliko je pitanje. Zavisi mnogo od takozvanog individuacionog procesa koji traje celog života. Pitanje je mladosti nešto što nije dovoljno određeno, Kaže se da je duh uvek mlad, a čovjek je tročlano biće. Sastoji se iz tela, duše i duha. Godine ne moraju mnogo da znače. Imate strah u mladosti, u dobrom smislu reći i u rđevom smislu reći. Imate mladost u starosti, koji također s jedne strane izgledaju mladi, a nisu. A hoće da se prave mladi. Tako da je to odgovor. Od mnogo čega zavisi kako će da teče individuacioni proces kod mladih, ali i od očekivanja starijih. U stvari proces se zavisi pre svega od roditelja. Razume se i od sredine u koje se mlad čovjek nađe. Roditelji su ti koji odgovaraju za početak individuacionog procesa. Razume se da svako dolazi na sve sa nekom određenom vitalnošću i sposobnošću da vodi taj proces, a ipak ga čovjek sam vodi. On je i vođen. To je ta dijalektika između biti vođen i voditi. Šta voditi? Voditi prvo samoga sebe. Ako bi nekoga drugog hteo da vodiš, prvo vodi samoga sebe. Nauči se da vodiš sebe, a onda ćeš valjda moći da vodiš i drugog. Nije dobra jedna strana. Ona, ako smo prepušteni da nas uvek drugi vode. To nije dobro, jer onda su roditelji opet ti koji su nas preterano vodili i preko onog vremena kada čovjek treba da počne samog sebe da vodi. Koje je to vreme? Različito. Obaveze koje se deci daju već sa tri godine vrlo su važne. Da ne kažemo ranije, ali oko treće godine treba već neke obaveze da obavlja dete. Naravno, ako dobro obavlja, onda je u stanju i da bude pohvaljeno. Decu treba hvaliti čak i kada nisu do kraja uradili šta treba. Do treće godine četvrte kaže se, decu treba uvek hvaliti. Ako ne urade nešto dobro, pokazati im po drugi put, po treći put i onda kada urade dobro, pohvaliti. Ako ne uradi dobro, ne treba nikako grditi, nego samo ponovo pokazati. Onda dolazi adolescentno doba, mlado doba koje je puno kriza. U adolescentnom dobu se postavljaju osnovi. Zapravo u detinstvu se postavljaju osnovi buduće ličnosti, ali adolescentno doba je onda ono koje će taj početak u detinstvu ili pojačati pozitivno ili ga okrenuti dalje u negativnom pravcu, ako je negativno krenulo. O, tu de roditeljske, prvo međusobne ljubavi roditelja. Od toga mnogo zavisi u kojoj meri će i sama deca kasnije moći da dočekaju tu adolescenciju. Kao što znate, današnje vrijeme adolescencije puno je kriza. Kažu da takozvani primitivni narodi Afrike u nekim drugim primitivnim zemljama nemaju ovu krizu. Ja ne volim taj izraz primitivno jer se davno otkrilo da takozvani primitivni narodi nisu primitivni, počevši od umetnosti i onoga što su ostavili za sobom, pa i način života, način ponašanja i razmišljanja. Ne znamo to što je primitivno. Jeste, postoji nešto primitivno. To može biti u pozitivnom smislu rečeno primitivno, a onda i u negativnom. Vidite kako jedan običan izraz, kao što je primitivno, može da ima više značenja, uglavnom pozitivno i negativno. Dakle, adolescencija je doba krize. U tim takozvanim primitivnim zemljama etnolozi nisu nalazili krize, jer se sve ubrzano odigravalo počevši od ženitbe i udaju u tim zemljama. Topla klime još pri tome. Žene već mlade dobijaju decu, svaki muž ima neku svoju obavezu, tako da su te porodice rasle u uslovima gde nije bilo krize. Krizu je donela civilizacija Evrope, kažu neki antropolozi. Naravno, to je sada trajna kriza i više nema povratka. Pogotovo nema nikakvih uzdaha za nekadašnjim vremenima.